Cijenjeni gledatelji, pred vama je 9. izdanje emisije Pregled igre. Završena je sezona u Supersport HNL-u. Dinamo je prvak, Hajduk je osvojio kup, dok Šibenik ispada u niži rang. Futsal Dinamo je osvojio prvi naslov prvaka Hrvatske u klubskoj povijesti. Nošeni podrškom tisuća navijača, Zagrepčani su u finalu pobijedili omiški Omisum. U Supersport drugoj nogometnoj ligi pitanje prvaka odlučit će se u zadnjem kolu derbiju između Zrinskog iz Jurjevca i Sesveta. Emisiju počinjemo izvještajem iz Ždralova, gdje je odigrana najefikasnija utakmica sezone u drugoj nogometnoj ligi. Na brdu u Ždralovima opet smo gledali golijadu. U dvoboju bez većeg rezultatskog značaja Mladosti Hrvace pružili su gledateljima utakmicu s čak 10 golova. Domaći su poveli već u 7. minuti. Mladi Franceković je s boka dobro ušao u prazan prostor i pronašao usamljenog Sejda Behrama, koji je imao vremena da bez problema pogodi mrežu. Odgovorili su gosti odličnom akcijom u 13. minuti. Ubačaj Barača bio idealan za Pjera Škarića, loptu je glavom poslao u mrežu. Samo minutu kasnije Mladost uzvraća preko Colarića. Odlično to brani Bartulić. Ipak iz kornera koji je slijedio ubacuje Behram, a Abubakar Bamba visoko skače i Mladost opet vodi. Tek smo počeli, u 19. minuti već je 3-1. Nakon duge akcije domaćih i slabe reakcije obrane Hrvaca, lopta dolazi do Bambe koji postiže svoj drugi gol. Imao je potom iskusni Baraban dva udarca koja su prošla pored vratnice, a isti ishod bio je kod pokušaja Vučkovića za Hrvace u 28. minuti. Rezultat se opet promijenio u 34. minuti. Nakon ispucane lopte, Baraban je natjerao Matanovića na pogrešku, proigrao Dmitra Lopu, koji je nesebično asistirao za Behrama, njegov četvrti gol u zadnje tri utakmice. U 40. minuti Baraban je sam mogao do pogotka, ali nije uspio prebaciti Bartulića. Samo 4 minute u nastavku bile su dovoljne Mladosti da postigne peti gol. Ubojita kontra krenula je od vratara preko Lope pa Barabana, koji je asistirao Domagoju Colariću za prvi njegov gol u sezoni. Katastrofa za goste nastavila se u 54. minuti, kada je u gužvi najbolje reagirao Antonio Azinović. Mladost je povela 6-1, a daleko je bio kraj utakmice. Pobjednik je bio odlučen, a Hrvace su u posljednjih pola sata uspjele ublažiti poraz. Škarić je u 61. minuti snažnim udarcem s 15 metara postigao svoj drugi gol. Potom je Robert Jandrek u 74. minuti iz teške pozicije provukao loptu ispod vratara domaćih za 6-3. Konačnik 6-4 postavio je Josip Vučković u 84. minuti na ubačaj Bolanče, pored uspavane obrane Mladosti. Još su u 93. minuti gosti ostali s igračem manje. Vratar Bartulić zaradio je crveni karton zbog igranja rukom izvan kaznenog prostora. Uskoro je sudac svirao kraj najefikasnije utakmice sezone, još jedne golijade u Ždralovima. Ozbiljno smo ušli od prve minute u utakmicu, što je rezultiralo i visokim vodstvom u prvom poluvremenu. Poslije smo iskreno ušli malo opušteno u drugo poluvrijeme, napravili smo neke izmjene, dali priliku igračima koji manje igraju i što je rezultiralo malo i opuštanjem i protivnik se vratio. Zasluženo su zabili tri gola, tako da evo, visok rezultat, lijep za gledatelja, ali nije baš za trenere dobro. Ipak gledatelji sigurno mogu biti zadovoljni ne samo s ovom utakmicom, vi postižete puno golova u posljednje vrijeme. Da. Pa da, evo i protiv Zagorca Krapine i protiv Poreća kod kuće, ali do ovoj utakmice smo i najmanje golova primili u ligi, međutim evo, sve što nismo u prvom dijelu i u drugom dijelu ovoj polusezone primili golova, dobili smo u dvije utakmice 7 golova, tako da puno. U zadnjem kolu utakmica bez značaja što se tiče rezultata, ali vama sigurno značajno gostovanje kod susjednog Bjelovara, što očekivati? Da. Pa dobro, uvijek je to onako susjedski jedan derbi, Pa zadnje kolo, ićemo isto sigurno na pobjedu. Evo, igrali smo prije par dana kup s njima, ovaj županijski, gdje smo pobjedili. Slobodno mogu reći, onako bili smo u svim segmentima igre bolji. Međutim, to je uvijek onako jedna dobra, čvrsta, neugodna utakmica i vidit ćemo poslije. Nadam se da će gledatelji uživati. Prvo i drugo poluvrijeme, najveći dobitnici danas su, ja mislim, ovo malo ljudi što je došlo na tribine, pa se nagledalo ovih golova. Neko da to nije gleda i da prati na tim stranicama sportskim, možda misle da je rukomet. Ne znam šta da vam rečem. Zaslužena pobjeda Mladosti. Prvo poluvrijeme, znači jednoj, čak bih rekao, na mome egal utakmice. Di mi njih darujemo iz našeg posjeda, iz naše lopte. Ne znam više šta kazati za te momke kojima ponavljaš iz dana u dan. Očito su neka vremena nova.
doći, vozi se tu 6 sati, spavat, doći na utakmicu i da ti je sve jedno, ćeš li dobiti 2, 3, 6, 10, ne ide mi u glavu. Neka druga vremena su. Trener u zadnjem kolu protiv Trnja, opet vama ta utakmica puno ne znači, njima će značiti možda. Kako ćete postaviti u tom dvoboju? A di smo se dirnili, već Trnja. Trnje je za 7 dana. Znači, ima već, to smo i zadnji put pričali, i dobrih mjesec i po dana di mi čekamo kraj prvenstva. Je li to sad sigurno da ima i moje krivice, ali zadnjih mjesec i po dana upitan je trenažni proces, a čim je trenažni proces upitan, da su upitne i utakmice. Tako da ja iz kola u kolo ne znam kako će ti momci reagirati. Kažem opet, neka druga su vremena. Osim u Ždralovima, mreže su se učestalo tresle na Kvarneru. 8 golova postignuto je u susretu Opatije Međimurja na Kantridi. 6 golova vidjeli su gledatelji u Čavlima, gdje su Grobničani Dugo Selo podijelili bodove. Zrinski se iz Belišća vratio s 3 gola i 3 boda, 9. pobjeda u nizu za najbolju momčad lige. Trnje je dočekalo trijumf nakon 6 uzastopnih poraza, dok je Marsonija u završnici utakmice uzela bodove protiv Jadrana Luka Ploče. Na Velom Joži u Poreću, Jadran i Zagorec odigrali su bez pobjednika, a Sespete su u posljednjoj utakmici kola pobjedom nad Bjelovarom ostale u igri za naslov prvaka. Zrinski i Sesvete će u zadnjem kolu u međusobnom dvoboju odlučiti tko će izravno u prvu nogometnu ligu, a tko će morati u dodatne kvalifikacije protiv Kustošije. Na začelju ljestvice 5 klubova pokušava izbjeći 14. mjesto i kvalifikacije za ostanak u trećem rangu. U najboljoj poziciji Zagorec, u najlošijoj Trnje. 6 utakmica posljednjeg 30. kola igra se u subotu u 17:30. Jedini međusobni susret momčadi sa začelja je onaj u Krapini. Veliki derbi igra se u nedjelju u 17:30 u Čepinu, a nešto ranije naše će kamere biti na gradskom stadionu u Bjelovaru gdje gostuju susjedi iz Ždralova. Futsal Dinamo je do prve povijesne titule prvaka Hrvatske došao s 2 pobjede na svom terenu. 3. i 4. utakmica finala igrane su u košarkaškom centru Dražen Petrović pred više od 4000 navijača. U čudesnoj do sada neviđenoj atmosferi na futsal utakmicama, Dinamo nije mogao izgubiti nošen glasnom podrškom s tribina. Pobjedama 6-2 i 3-1, momčad Matije Đulvata zaključila finalnu seriju ukupnim rezultatom 3-1. Omišljenima ostaje utjeha da će zajedno s Futsal Dinamom u idućoj sezoni predstavljati Hrvatsku u Futsal Ligi prvaka. Prošlog smo tjedna dobili novog starog osvajača kupa. Hajduk je u finalu pobjedio Šibenik 2-0 i drugu godinu zaredom osvojio trofej. Prvi su na odmor otišli igrači Varaždina i Lokomotive, koji su još u petak odigrali susret bez golova. Pobjednika nije bilo niti u subotu. Zoran Zekić se od klupe Slaven Belupa oprostio remijem u Puli. Na emotivnom rastanku od gradskog vrta Osijek je sačuvao 3. mjesto ispred Rijeke. Još je Mjerez u završnici propustio penal za pobjedu domaćih. Na Poljudu se od nogometa oprostio legendarni hrvatski reprezentativac Daniel Subašić. Hajduk je tricom ispratio Šibenik u niži rang. Posljednji čin sezone odigran je na Maksimiru. Dinamo je proslavio novi naslov prvaka pobjedom protiv Gorice. Zagrebački Modri su osvojili titulu s 10 bodova više od Hajduka. Na 3. mjestu Osijek, 4. Rijeka i ta će nas 4 kluba predstavljati u europskim natjecanjima. Šibenik je ispao u prvu nogometnu ligu, a novi član elite u idućoj sezoni bit će Rudeš. Sve dileme riješene su u prvoj nogometnoj ligi. Rudeš je matematički potvrdio naslov prvaka. Hrvatski dragovoljac je ispao niži rang, a Kustošija će igrati kvalifikacije s drugoplasiranom momčadi druge nogometne lige. Rudešani su ostali da poraženi u Vinkovcima kod Cibalije. Dugopolje pobjedom nad Kustošijom pomoglo sebi i Dubravi, tako da će posljednje kolo proteći u revijalnom tonu. Rudeš će u petak protiv Vukovara još jednom proslaviti povratak u najviši rang. Svi ostali klubovi osim Kustošije idu na zasluženi odmor do iduće sezone. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u pretposljednjem izdanju Pregleda igre.
Zajedno smo ponovno za tjedan dana, a do tada lijepi pozdrav.